kojem je Gerard Gavrilović se zamislio da bez jednog papira u vlasništvu bi mogao možda postati vlasnikom pola Petrinje i još dobiti od RH 200 milijuna. Evo, to je najinteresantniji datum. On nema jedan papir da je vlasnik ničega. Znači, ništa. On je otišao u arbitražu i zanimljivost je jedna. Spor je dobio prvo jedan švicarac koji je nakon dva mjeseca odustao od toga što je politici vrlo detalje. Jer znaju kako je efekt stvara i kako reakciju stvara kod javnosti na sam predmet. Tada odvjetnik koji je dostavljeno da brani i da zastupa ovoga Georga Gavrilovića se ipak nakon dva mjeseca miče i on sad dolazi na ovo. Jel? Tako da, bilo je tu onako zanimljivih tih situacija, ali što se tiče arbitraže, mislim da što je nekako arbitraže biti u svakom drugom